Evo, sada upravo oni su svoje domove našli u dijaspori, Austriji, Beču, kulturno-umjetničko društvo Brčanskih Hrvata, Rubina, Beč. Da čujemo pljesak, ne dolaze u punome svome sastavu, kaže, društvo je osnovano kao kulturno-sportska udruga 2008. godine u Beču i kao tako djeluje još i danas. Cilj postojanja je očuvati Rubinu kao narodnu nošnju i običaje krajeva Bosanske Posavine u kojoj se ona tradicionalno nosi. Danas društvo broji oko 100 aktivnih članova pod vodstvom predsjednice gospođe Željke Marić. Otvoreni su za sve zainteresirane koji žele druženje i žele dobro, kaže, poigrati. Večeras će izvesti stek tradicionalnih kola koje su pripremile koloučiteljice gospođa Ilić Elena i Šarić Julija. Poštovani posjetitelji, pozdravimo ovu našu domaću lijepu narodnu nošnju i ovu mladež iz naše dijaspore, kulturno-umjetničko društvo Rubina, Beč. Molimo jedan veliki pljesak za našu dijasporu, da vas čujemo. Hvala lijepa.
Thank you.